127 natjecatelja iz 26 zemalja. Dobar vjetar nakon 5 dana natjecanja donio je pobjedu Nizozemcu Baumanu. I think the most important thing is I've been here one week before. Been training with Antoine and Arnon, testing all the equipment and after this we felt really fast on this water. Nizozemac je tjesno pobjedio Gonzala Kostu. Vodstvo nije htio ispustiti ni jednog trenutka, pa je kući odnio veći dio nagradnog fonda od 150.000 kuna. Most important thing is to enjoy the sport and come to a beautiful place like this, like Gigant, you know, there's a great wind, nice water, nice temperature. Iza sebe je ostavio i sad već bivšeg svjetskog prvaka. There's been some really good tight racing at the top there and you know, it's been a really good championship. Everyone's been super friendly and it's been well organized. I think everyone's really happy with the standard of the race committee as well. So everyone seems to be really really happy. Najbolje plasirani Hrvat Lukša Mratović završio je na 23. mjestu. Današnje moje jedrenje baš nije nešto, ali sve u svemu sam zadovoljan rezultatom. Što je najvažnije za svakog natjecatelja, osim vjetra, što još treba imati? Pa treba imati puno opreme i tovanje, puno testiranja, puno jedara, peraja, stalno biti na moru, doći do prave opreme i to je to. 96 utrka, dugotrajno čekanje vjetra, napetost, sve je završilo. Organizatori su, kažu, zadovoljni. Ovo je velika promocija, ne samo Vignja, promocija županije i države. Recimo, dosta natjecatelja koji su stigli tu uopće nisu ni znali za Viganj. I evo, došli se tu zahvaljujući ovom svjetskom prvenstvu i svi su zadovoljni sa uvjetima koje Viganj pruža i tako smo napravili jednu promociju koja će obići cijeli svijet. Baš kao što to i zaslužuje hrvatski raj za surfere.